Ja sam Andreja Doko Jelušić, izvršna direktorica i hvala vam puno što ste došli ovako u velikom broju. Koliko je ova tema doista važna pokazuje činjenica da je MČM početkom godine formirao jednu radnu skupinu gdje su se pridružila više od 100 poduzeća, što pokazuje doista koliki je interes poslovne zajednice da se ovaj proces uspješno realizira. MČM je također sudjelovao na javnom savjetovanju koje je bilo vezano uz nacrt zakona o uvođenju eura. Bilo je mnogo komentara i mogu reći da je bilo i mnogo usvojenih komentara, što je vrlo pozitivno. Ministarstvo financija je u tom dijelu procesa bilo izuzetno otvoreno, doista sa ciljem da se sam proces učini što je moguće jednostavnim i uspješnijim za poduzeća. Isto tako Ministarstvo gospodarstva je dijelilo cijelo ovo vrijeme informacije s nama, upute koje su se razvijale tijekom vremena. Nalazimo se doista u vrlo izazovnom vremenu sa mnogo neizvjesnosti, od sigurnosnih pitanja, rasta cijene energenata, opreznog oporavka nakon pandemije, inflacije za koju ne znamo koliko dugo će trajati, i to sve ovaj kontekst uvođenja eura naravno čini i složeni. Međutim, visoka euroziranost gospodarstva, isto tako veliki interes poduzeća da se ovaj proces uspješno okonča, ide u prilog tome da doista očekujemo od 1.1. i uspješnu primjenu eura. Uvodno, koja je tema današnjeg izlaganja, dakle, prilog hrvatskog gospodarstva procesu uvođenja eura. Ono što je jako dobro, vidjeli ste da je interes gospodarstvenika prilično velik. To je stvari samo jedan vrh ledenog brijega, do sada u procesu, dakle i u procesu pripreme zamjene kune sa eurom, sudjeluje se gospodarstvenici u velikom broju sastanaka i u Ministarstvu financija i u Ministarstvu gospodarstva. Napravljen je zakon koji ste malo prije čuli, napravljene su smjernice za prilazak gospodarstva i ono što je jako dobro u tome procesu, imamo jednu jako veliku sinergiju i udruga poslodavaca i pojedinih gospodarstvenika gdje su svojim doprinosom u smislu komentara, pozitivnih komentara, došli su do razine da imamo i zakon pripremljen koji samo što nije usvojen u Saboru, smjernice za prilagodbu do gospodarstva su napravljene, tako da u stvari u ovoj drugoj polovici godine možemo puno mirnije ući u fazu prilagodbe gospodarstva pa i stanovništva procesu zamjene kune s eurom. Ono što je bitno ovom procesu naglasiti, jedna od važnijih stvari slijedi nam u drugoj polovici godine. Početkom 9. mjeseca bit će prisutan proces dvojnog iskazivanja cijena, kada se već i građanstvo i stanovništvo i gospodarstvo može puno jače tome prilagođavati. Ono što je bitna poruka svima da sve naše obveze koje smo bili u obvezi provesti i prije ulaska u euro područje, provodimo ih sukladno planiranoj dinamici, sve zakonodavne akte ćemo prilagoditi, kriterije makroekonomske ćemo zadovoljiti i ono što je cilj vlade, za koji vjerujem da ćemo uspjeti ga postići, to je ulazak u euro područje 1.1.2023. čime bi Hrvatska postala 20. članica euro područja.